Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač izjavio je da prisluškivanje predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika u najmanju ruku nije dobar potez. Vidjet ćemo da li je na kraju to dalo neki rezultat u smislu da će rezultovati nekom optužnicom, ali u svakom slučaju postoje mnogi drugi načini da se dokaže nečija krivica, ali prisluškivati predsjednika Republike u najmanju ruku mislim da nije dobar, potez i da nije dobar način kako dokazati upravo nekakve optužbe koje svakodnevno čujemo na račun predsjednika, ali evo također vidimo da svih ovih godina nije bilo materializacije tih optužnica, to jest konkretnog sudskog procesa koji bi dokazao njegovu krivicu.